hoćete li se sastati izići u susret zaposlenima u pravosuđu, prijeće štrajkom, kao što nikako nisu zadovoljni u vitima rada, hoćete li izići u susret ili... Mi smo imali prošli petak sastanak sa brojnim sindikatima, potpisali su se dodaci kolektivnom ugovoru, temeljnom kolektivnom ugovoru u vezi regresa. Mi razgovaramo sa našim partnerima, to su u ovom konkretnom slučaju sindikati, i svi nadležni ministri vode razgovore. Naša je politika povećanja plaća više nego jasna. Ja ću još jedan put ponoviti. U mandatu naše vlade prosječna plaća u Hrvatskoj od 2016. do danas narasla za 50%. Za ilustraciju, u razdoblju 2011. do 2015. narasla je za 2%. BDP od 2011. do 2015. narasta ukupno u apsolutnom iznosu 2 milijarde eura. U našem mandatu je narastao 20 milijardi eura. U tome, ako postoji jedna vlada koja je napravila iskorak da u najvećim krizama, mislim na pandemiju COVID-19 i posljedica ruske agresije na Ukrajinu, zamrzne praktički cijene energenata, plina, struje, smanje cijene naftnih derivata, snizi stope PDV-a, učini niz drugih transfera svima onima kojima je potrebno, da smo to bili, a pritom povećavali plaću, medijalna narasla 44%, minimalna 69%, prosječna mirovina 37%. Činit ćemo korake dalje u tom smjeru, sukladno onome što je financijski moguće. Financijski smo prošle godine, zahvaljujući suficitu MAP-a, jedinica lokalne i područne samouprave, završili 0,4% suficitu ukupnog proračuna.